Javili pred nama da to vode. Ja ne znam ko su oni koji nisu članovi skupštine, ne znam i jesu li članovi Dinama. Kojih je tamo posio oktroirano da predsjede u skupštini, da li je lekcije, ja ne znam. Skupština sigurno nije. Trudili smo se pojasniti da svima i pročitati kako glase naši članovi statuta, poslovnika i kako glasi točka dnevnog reda koju je napisao i potpisao sam gospodin predsjednik Matija. To što oni do sad ne žele slušati, ja ne mogu nazvati drugačije nego pravi nasilje. Nije prvi put, Dović. Već se događa. Da bi čitao, čitao. Sjetio bi da su četiri najbolja koja čitao ću donesi. Sa nekakvim obrazloženjem da su kriminalci, ne znam šta, ko je to utvrdio, gdje? A pogledajte ovu drugu logistiku koja je dovela sada osam nekih drugih ljudi u skupštinu. Mi znamo tko i što. I njih skupština treba verificirati. Stoga je sad da smo oni sami sebe verificirali. Mislim, mi onda bilo, šta ćemo biti? Mi tu nismo potrebni. Ako oni sami mogu sebe izabrati, ako oni sami mogu sebe verificirati, to ti im neka donose odluku. Mi u tome nećemo sudjelovati. Ali, moram reći, žalostno, ovo je žalostno, ovo je poraz Dinamo. Ovo je poraz Dinamo. Mudili smo cijelo vrijeme, dajte da sjednemo i dogovorimo se. Nećemo. Neće, hoće sve na silu. Gospodine Zoriću, nakon što ste izašli, Barišić je rekao da će sada on i uprava morati voditi klub dok se ne steknu uvjeti za novu skupštinu. Kako to tumačite? Sretno je bilo, ja mislim da je to bila jedna od njihovih strateških odluka, da nekako probaju izaći iz ovoga. Oni su i do sada to vodili, mi, naš utjecaj na vođenje kluba je bio minimalan. Mi nismo mogli sudjelovati u tome, niti bismo mi sudjelovali u politici koja je igrača za koji klub traži 500.000 eura, plaća 2 miliona. Koja je igrača koji na transfer marktu piše da vrijedi 10 miliona, koji se vrati sa svjetskog prvenstva kao strelac najljepšeg gola koji Hrvatska donosi treće mjesto u svijetu, oni umjesto za tih 10 ili više, prodaju za 5. U tome sudjelovati. Ta politika sigurno neće dobro donesti. Dinamo pa vodio je Sveti Petar i gospodin Barišić. Još jedna stvar, Barišić kaže da izvršni odbor ima mandat još dva dana i da u ta dva dana želi do kraja popuniti upravu. Što nakon toga i koliko dugo ti uvjeti mogu se čekati? Da, ovaj izvršni odbor, broj 7 članova, 6 članova izvršnog odbora i gospodin Barišić je sedmi član toga izbora, nakon što je 6 nas odbilo sudjelovati. Sedmi. Dakle, sad na imenu. Zašto ga ne želite imenu? Po sili zakona ne može biti član upravnog tijela nikakve sportske udruge, jer ima pravomoćnu kaznenu presudu. Koju možete naći, samo upišite njegovo ime, osvanit će vas stotine naslova. Zakon o sportu, zakon o trgovačkim društvima na koji se referira taj članak, kaže da osobe s pravomoćnim presudama ne mogu biti u osima klubova i udruga za natjecanje. Nema. Dakle, nema ni 7, nego 6. Jer tako mjesto članstvo prestaje po sili zakona. Prema tome, te odluke koje oni donose su jako, jako pobojne. Dakle, sad bih ja mogao sjesti njegov doma, reći eto vas tamo i pisati hrvatskim sudovima. Znam da su spori, znam da su pretrpani, ali kad li tad bi morali donijeti neke odluke? Jer je ono što sam se ja danas trudio pročitati. I da sam citirao statut, ne pisma moje babi, statut sam citirao. Šta to vrijedi? Ko vas pita šta piše u statutu? U statutu piše da 3 člana skupštine mogu presjedati koje skupština izabere. Vidjeli ste da tamo sjedi 6 ljudi, na kojih je izabrao? A mislite li vi da su oni otišli i da je išlo redom, dakle da se išlo na izbor bez glasova povjerenika pa na verifikaciju, vi ste li podržali te povjerenike? Rekao sam to više puta jasno i glasno, da je verifikacija predviđena u točki 2 dnevnog reda. Vi ste li podržali ove povjerenike koji jesu? Ali doveli ste u pitanje. To možemo dovesti u sumnju, jer nema materijalno tehničke dokumentacije o tome baš gdje su te. A podsjećam da je Gradski ured za opću upravu, kad je rušio nadzor nad prošlom skupštinom, upravo to zamjerio Dinamo i poništio statute čak 8 zastupnika skupštine. Umjesto tih 8, došlo je drugih 8. To ste insinuirali, dakle sedam i podržali jer... Ali bismo ih izabrali. Ok, uprava ih je predložila,
dok ne dokažemo, moramo, moramo vjerovati da uprava ispravno to postupila. Mi smo im jasno zgovorili da moramo, ali dajte da to radimo u točki dnevnog reda, drugoj točki dnevnog reda. Taj dnevni red je napisao, potpisao i poslao nam, ne ja, Mirko Barić, on nam ga je poslao. I danas ga ne poštuje više. Još